ta ljubav prema ljekovitom bilju mi je zaista kasnije usmjerila život i moje zvanje. Ona djeluje na jedan suptilan, lagani način, ali usudio bi se reći temeljitiji način nego što smo mi naučili na klasične lijekove. Idemo napraviti nekakav jelovnik, idemo napraviti neku prehranu koja će biti ukusna, koja će biti obilna, a koja neće debljati. Na koji način funkcioniraju hormoni i zapravo šta se događa u organizmu, kako se ta hrana metabolizira i zapravo kako hrana utječe na hormone. Dakle, u tome je bit fitometaboličke dijete. Jako je bitno da u svakom trenutku držimo balans između inzulina i glukagona. Jer organizam pamti sve. Ja sam Vlaho Šapro i ovo je moj Skillbox.